organizirati konvoj. Zapanjuje brzina kojom je konvoj Libertas uopće krenuo na put. Cilj nam je bio da dovedemo brod u Dubrovnik. To je najvrijedniji razdoblje moga života. Idem u svoj Dubrovnik. Niko nas nije mogao uvjeriti da Dubrovnik nije hrvatski i da nije naš. Ti mogu nas potopiti, ali mi ćemo do Dubrovnika doći. Viču na mene, daj nam plin. Shvatili smo da idemo u popriličnu avanturu. Strašan simbol svih nas. Vode i samo vode. A ja sam rekao, ja na taj konvoj moram ići. Nije bilo važno, ništa da donesu, samo da dođu. Rekao, pa naravno da idem. Već su kretali autobusi, još su se neki odlučivali i onako otvarali vrata, uskakali. Mahnula sam im i ukrcala se. Konvoj mi je u svemu tome značio kao infuzija bolesniku. Ja sam se konvoju priključila u Splitu. Išao sam iz nekog inata. Slavija je izgledala kao matica roja koji se okuplja oko nje. Mislim da je moje mjesto u tom konvoju i dostojanstvom odgovoriti na agresiju. Doživiti dolazak konvoja. Meni je mjesto u koloni tih srčanih, mirotvornih i dobrotvornih ljudi. Pluća mi idu sa tim svem nekakim intelektualcima, glumcima, pjesnicima, ne znam, na vudolima, lijevo, desno, režiserima, ne. Negdje nose srce na dlanu. Najljepši trenutak našega života, ljubavi i druženja je taj konvoj. Tih 141 čovjek koji je krenuo iz Zagreba preko rijeke Splita, Korčule, Mljeta i došao u Dubrovnik će biti vječni pomen na jednu nepravdu koja je nanešena Dubrovčanima, koja je nanešena Zagrebu, koja je nanešena Hrvatskoj. A Zagreb kao glavni logistički i humanitarni centar u obrani Hrvatske će biti upisan zlatnim slovima, kao što su upisani zlatnim slovima i Matica Hrvatska i Društvo hrvatskih književnika i Zaklada Sveti Vlaho. Moram kazati da sam bio nesretan jer su nam metode i štrajka glađu u hotelu Dubrovnik i neke metode pozivanja intelektualaca nisu imale djelotvornost.